Ovo je bio vrlo dobar event koji smo iskreno imali malo u početku skeptičnosti, pitanja da li kako će biti odaziv, što i kako i tako dalje, kakav ćemo imati odaziv od vaših vinara. Na kraju je bilo to jako dobar i njihova pomoć i tako dalje, njihovo sudjelovanje u svemu, ali iskreno malo me pokolebalo, znači, jel ostali vinari iz Istre, ali nema veze, znači mi smo pokazali da Brtonigla može napraviti to, Brtonigli to treba, Brtonigla mora se prepoznati u takvim događajima, nisu ovo sajmovi, nije ovo nekakvo razno okupljanje, ovdje se okuplja baš struka i ovo treba na ovakav način, znači educiranje i struke, znači to jest ugostitelja, ne samo znači Brtonigle i sjevernog dijela Istre, nego znači cijele Istre, jel? Tako da imali smo evo gostiju Italijana i Slovenaca, jeli, iz cijele Istre, pa čak i ovi imamo, recimo, došli su čak iz Rijeke, to jest, ne znam, i Kvarnera i tako dalje. Znači, cilj nam je bilo, znači, da okupimo na tom jednom mjestu, znači, što više ljudi koji će to zanimati, jel? Ono što smo mi jako željeli, a to je što smo željeli, znači, dovesti ne baš bilo kakva imena, znači, doveli smo, znači, vrlo velike znalce, jako velike znalce, iz Hrvatske, ne znam, kao što je Filip Savić ili Mario Meštrović i tako dalje, pa naš Emil Perdec tu, jel? Koji su imali izvrsne teme, baš lijepo su pričali ono što stvarno nas treba sviju zanimati, ali recimo ono što možemo recimo naglasiti prvog dana kako je lijepo Suvi Zlatić iz Austrije koji je bio tu s nama, pa je tako lijepo temu odradio da je to bilo dvorana krcata, vidjeli smo svi skupa, takav lijepu atmosferu je stvorio, napravio je nešto što ne znamo da li tako nešto lijepo se dešavalo u Brtonigli i su mnogi ugostitelji, vinari mogli puno toga naučiti. Tako da jednostavno takve stvari moramo raditi. Gospođa Mira Šemić je pokazala u stvari što znači spajanje hrane i vina. Da to nije obična stvar. Jako puno se grešaka radi u spajanju hrane i vina. Ona je recimo pokazala gdje ne griješiti, a ovo je recimo bilo i vinarima jako poučno da nauče neke stvari i vidio sam da su jako puno sudjelovali i da je bilo oduševljenje na kraju. Iskreno moje oduševljenje je vrlo veliko, a vidimo znači načelnik općine gospodin Klarić, tako isto Mišel, direktorica turističke zajednice Brtonigle. Svi stvarno dijelimo jako pozitivno mišljenje, a vidim da i vinari, oni koji su iskreni, otvoreni, susretljivi i tako dalje, kažu otvoreno da je ovo bilo jako lijepo, da njima ovo treba. A iskreno i ovi gosti koji su bili ovdje su se iznenadili da je ovako nešto dovedeno baš u ovako mali grad, to je malu općinu, baš ovako gore na sjever, gdje mislili su da takve stvari se neće baš dešavati u takvoj općinici, a na kraju baš smo to željeli tu.